Dobar dan svima. Evo me u Gladniku i došli smo snimiti ovo novo korito za rijeku Lašu koja će u buduće, kako se gradi brza cesta, prolaziti ovim dijelom. Ovamo će se dole još probijati i nastavit će svojim tokom dalje prema Vitezu. Idemo vidjeti ovaj ovdje dole dio. Još uvijek smo u Gladniku. A ovo je također jedno od novih dijelova korita za Lašu. I evo kako vidimo opušteno. Evo vidimo novo korito. Zaštićeno je sa strana ovim velikim kamenjem. Ovo je samo jedan dio. Ovdje dole voda kao da se nakuplja. I ponovo prolazi kroz ovaj dolinski preosjek. Jer vatno se još treba odraditi novog dijela korita. Ali evo, znači to je ono što smo čuli. Došli smo provjeriti. I to je to. Biće ovo lijepo. Nadamo se da više neće biti poplava u ovom dijelu naselja Gladnika i Travnika.